prije točno godinu dana sam izabran za zastupnika u Hrvatskom saboru u 6. izbornoj jedinici. Obećao sam i sebi i svojim biračima da ću sve učiniti da konkretne probleme rješavam koliko je to moguće. Danas sam primio jednu delegaciju dragih roditelja koji su sa pravom zabrinuti iz više razloga. Kroz naš razgovor se uspostavilo da postoji veliki problem u mnogim školama sa neostvarenim studentskim putovanjima. Roditelji čekaju već 2 godine za odgovore. U ovom konkretnom slučaju radi se o osnovnoj školi Vukomerec, međutim popis je prilično dugačak i raste. Nisu imali nikakvog sluha od škole same, dakle 2 godine su prošle bez ikakvih konkretnih pokušaja da se riješi problem. Sad ova konkretna agencija je pred stečajem, dakle veliko je pitanje gdje su ti novci potrošeni, nisu ostvarena putovanja, a radi se o velikom broju učenika. Prema tome mi ćemo dignuti glas radi njih. Mislim da postoji veliki prostor, nažalost, u ovoj koroni krizi za razne zloupotrebe i čini mi se da se ovdje radi o jasnoj prevari ljudi i sve ćemo poduzeti da se taj problem na adekvatan način riješi.